S obzirom na gladne oči mog tate, kod nas u obiteljskoj kući postoje 4 frižidera. Od toga su 2 frižidera, a 2 zamrzivača, jer moji nikad ne kupuju meso u mesnicama, već uvijek kupe cijelo tele ili cijelog junca ili, ne znam, 30 koka. Tako da i sestra i ja dosta često dobijemo meso od njih. Ok, lažem, stalno dobivamo meso od njih jer tata čuje da se negdje prodaje domaće tele i bez obzira što su mu puni frižideri, on to mora kupit pa onda kupi i podijeli nama. Nedavno smo dobile i sestra i ja po pola teleta i svaka po 10 koka. Što se tiče iznosa koji mjesečno potrošimo na hranu, stvarno ga ne mogu izračunati. Meso dobijemo kao i dosta povrća, pogotovo ljeti jer moji imaju ogroman vrt u kojem nema čega nema. U zadnjih par godina su malo zabrijali na to domaće i doslovno ljudi sade sve što se može posaditi. U veliku spenzu odem 2 puta mjesečno, nekad potrošim 100, nekad 200 eura, a ove male svakodnevne spenze pa tko to može izbrojati.